sestre. Vorrei sestre pom svoju kćer i bojim se da ne umre od tog mirisa. Nego kako se zoveš? Pahlatić. Pa kuda lutaš, dečko? Zašto si pobjegao od kuće? Pa zbog činjenica. Pa što će tvoji roditelji kad vide da te nema? Pa ništa. Kako ništa? Zar ti ne slušaš svoje roditelje, ha? Ne, gospođo. A zašto ih ne slušaš? Jer ih nema. Odgovori na naša pitanja! A mogu li ja tebe nešto pitati? Pa nisi li me tjerao da nahranim ribe? Pa nisam te tjerao da mi hraneš čistice! Pa lako! Tjerao si me na dobro djelo. I ja sam to učinio. Pa upravo si mi čistice! Upravo to. Ma tako dobro djelo nisam već 100 godina učinio. To je zato da dobro djelo! Nekom drugom ukrao, pa to ne bi bila dobro. Ali vama sam ukrao i to je dobro. Ja imam sada čitama para, drugo ne bude vaša stvar. Slušaj, gledaj sada, ništa rade neki ljudi zli. Ambaraba, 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 či, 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 ko. Ambaraba, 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 či, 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 ko. 100 puta sam ti rekao da moraš biti nasmijan. Pa dure, zaboravim to kao. Sutra tvoj prvi nastup, a ti još nisi ništa naučila. Dobit ćemo te glupe čiznice. Svaka puće. Čiznice pa će ti biti po mjeru. Ali zašto mora biti nasmijana pa ni uopće nije do smijeha? Jer ljudi vole smijeh. Upam u to. Oni vole kad se stvari uljepšaju. Ja zato moram imat nasmijeno lice. Pa zar ti je to teško? Što sad ja radim da bi stvari izgledali ljepše? Zašto ja vade repove oblačim u purpurno platno? Šutiš, jel? Zašto lave grive čičkam vrpcama? Zar nije ljepše da lao mašu purpurno crveni pen? Ma dosta!